Blagoslovi duše moja Gospoda, blagoslovenje si Gospodin. Blagoslovi duše moja Gospoda, isja vnutrenja ja moja, imja svjatoje jego. Blagoslovi... Čitanje iz Svetog Evanđelja po Marku i Jovanu. Pazimo. U vrijeme ono dođe Isus u postojbinu svoju i za njim i doše učenici njegovi. I kad dođe subota, poče učiti u sinagogi. I mnogi koji slušahu divljahu se govoreći, otkud ovome to i kakva mu je premudrost dana, i čudesa takva rukama njegovim čine se, nije li ovo drvodjelja, sin Marin, a brat Jakovljev i Osin i Judin i Simonom? I nisu li sestre njegove ovdje među nama i sablažnjavahu se o njega? A Isus im reče, nigdje nije prorok bez časti do postojbini svojoj i među rodbinom i u domu svome. I ne mogaše ondje nijednoga čuda učiniti, osim što malo bolesnika iscijeli, metnuši na njih ruke. I čuđaše se nevjerju njihovome, i prohođaše po okolnim selima i učaše. I dozva dvanaestoricu i poče ih slati dva i dva, i davaše im vlast nad duhovima nečistim. U vrijeme ono, književnici i fariseji dovedoše Isusu ženu, uhvaćenu u preljubi, i postaviše je na sredinu, i rekoše mu, učitelju, ova žena je uhvaćena u preljubi na djelu, a Mojsej nam u zakonu zapovjedi da takve kamenujemo. Ti dakle šta veliš? Ovo pak rekoše iskušavajući ga, da bi ga imali zašto okriviti. A Isus sagnuši se dolje, pisaše prstom po zemlji. A kad ga uporno pitahu, ispravi se i reče im, koji je među vama bez grijeha, neka prvi baci kamen na nju. Pa se opet saže dolje i pisaše po zemlji, a oni čuši to izobličeni svojom savješću, izlažahu jedan po jedan, počevši od starješina do poslednji. I ostade Isus sam i žena stojeći na sredini, a kada se Isus ispravi i ne vidjevši nikoga do samu ženu, reče joj, ženo, gdje su oni što te tužaku, zar te niko ne osudi? A ona reče, niko, Gospode, a Isus je reče, ni ja te ne osuđujem, idi, od sada više ne griješi. Reče Gospod judejima koji mu dođoše, zaista, zaista vam kažem, koju moju riječ sluša i vjeruj onome koji me je poslao, ima život vječni,
i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem, da dolazi čas i već je nastao, kada će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuvši ga oživjeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi i dade mu vlast i da sudi, jer je Sin čovječi. Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega, izići će oni koji su činili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako čujem, onako sudim i sud je moj pravedan, jer ne tražim volju svoju, no volju Oca koji me je poslao. Mir ti, blagovjestitelju. Draga vijest, Evanđelje Hristovo odjekuje kroz vjekove do naših vremena i tako će biti do kraja svijeta i vijeka. Riječ Hristova, riječ vječne riječi Boga Oca, kroz koga je sve postalo što je postalo i bez koga ništa ne postoji što postoji ovdje na zemlji. Njegova riječ koja je zapisana u svetim evanđeljima četvorica njegovih učenika, Matej, Marko, Luka i Jovan, su zapisali tu njegovu riječ. Jedan dio njegovih riječi, jer kao što kaže sveti apostol Jovan, da ono što je on sve izgovorio ne bi moglo stati u čitavi svijet. Toliko je riječi on izgovorio, ali su zapisane one najvažnije i najznačajnije riječi, njegove pouke, njegova svjedočenja i o sebi kao Sinu Božjem jedinorodnom i o Ocu njegovom koji ga je poslao ovaj svijet i o Duhu Svetom životvornom. Dakle, o Svetoj Trojici, prije svega i iznad svega, a onda i sve druge pouke, ono što su govorili proroci u drevna vremena. On je to potvrdio jer nije došao, kako kaže sam, da ukine zakon i proroke, nego da ispuni, da otkrije punoću i savršenstvo onoga što su proroci prije njega predviđali. To su njegove riječi i mi smo čuli evo sad u Evanđelju divnu riječ Hristovu i divnu riječ njegovog učenika, svetog apostola Pavla. Naročito je značajna ova riječ o ženi grešnici koji su doveli tražeći da po zakonu Mojsijom ona bude kamenovana, kušajući Gospoda šta će on reći o tome. A Gospod se sagao i piše po zemlji, a kažu sveti oci, pisao je on pošto je bio sveznalac, vidio je njihove grehove, pa je pisao njihove grehove oni koji su tražili da bude zbog svoga grijeha kamenovana žena grešnica. Pisao je po pijesku, pa je onda rekao njima, ko je među vama bez grijeha, neka baci prvi kamen na nju. I nastavio da piše. A onda
Kada je podigao glavu, vidio je da svaki od njih, jedan po jedan, je napuštao i otišao. I ostala je sama žena pred njega, uspravna. Gde su ovi koji te osuđivahu? Kaže, ne osudiše me, Gospode. Onda njoj Gospod kaže, i ja te ne osuđujem, ali idi i više ne griješi. Dakle, ne sudi nju kao ikonu Božiju, kao ljudsko biće, ali njen grijeh priziva da ona se pokaje, a priziva u isto vrijeme na mudar način, božanski način i druge koji su bili došli, da se i oni pokaju. Očevidno da je njegova riječ dotakla se njih. Iako je to bio njegov kraj, tamo gde se rodio, a tamo gde se rodio, nema proroka u mjestu postojbine svoje. Njegove riječi, one nijesu imale snagu kod onih koji nijesu vjerovali, ostali rodbina njegova po tijelu preko Presvete Djeve i preko Josifa, njegovog počima. Dakle, njegova riječ tu nije mogla da učini ona čudesa koja je učinio na drugim mjestima zbog nevjerovanja. Tamo gde nema vjere, tvrde Božje vjere, tamo nema ni snage, niti sile Božje. Vjera je osnova svega onoga čemu se nadamo, ona je provjera nevidljive stvari. Kao što kaže Sveti apostol, zaista vjera je ona koja utemeljuje ljudski život i nema bića slovesnoga koje nema vjere, samo što se razlikuje vjera od lažne vjere. Čak i oni koji tvrde da su ateisti, i to je vjera, bezbožna vjera, jer oni vjeruju da nema Boga. Ne znaju oni da nema Boga, nego vjeruju da ga nema i tako tvrde. I nevjernici, dakle, i oni vjeruju, lažnu vjeru, ima i zlovjerije, i malovjerije, i sujevjerije, ima i lažne druge vjere i religije koje temelje na ljudskom znanju, ono znanje o Bogu, a ova vjera, naša hrišćanska pravoslavna vjera, ona se temelji na onome koji je istina, put i život, na Hristu Gospodu. Naša vjera se temelji, dakle, na njemu koji je došao među nas i koji je pun blagodati istine, koji nas je osveštao, koji nas svjedoči o sebi. Istinu otkriva nam sebe i otkriva nam Oca Nebeskoga kroz sebe i šalje nam Duha Svetoga da bi kroz Duha Svetoga poznali njega i poznali Oca Nebeskoga, da bi preko Duha Svetoga poznali i jedni druge i svijet u kome živimo, jer Duh Sveti je onaj kojim sve diše što diše i kojim svijetli sve što svijetli. I samo tamo gde je Duh Sveti životvorni Boži, tamo je i sila Božja, tamo je i znanje, tamo je i prava istinska mudrost i samo ona vjera koja se temelji na Duhu Svetome, živonosnome, na Sinu Božjem jedinorodnom i na Ocu Nebeskom, samo je ta istinska i prava vjera na kojoj čovjek gradi svoj život i upravlja svoje stope hodeći za njim koji je put, istina i život. Koliko je njih bilo kroz vjekove koji su prihvatili Hrista Gospoda kao jedinoga Boga svoga i spasitelja svoga. I danas mi slavimo te divne ugodnike Božije, među kojima je i onaj Sveti Sergij iz Valamskog manastira i ona Teodora iz Egipta, među kojima je i starac Siluan, Svetogorac, skoro naš savremenik, koji se upokojio u manastiru Svetoga Pantelimona u Svetoj Gori. O njemu je, kod njega se ispovijedao naš sveti vladika Nikola i o njemu je napisao već 30 i neke godine
jednu lijepu knjižicu o starcu Siluanu, divnome podvižniku i velikome pokajniku, koji je došao iz Rusije i tamo je proveo sav svoj život u tom svetom mjestu, u Svetoj Gori, kao i drugi sveti Božji ljudi. Mi smo juče ovdje primila je angelski čin naša sestra Mitrodora, jer smo juče proslavljali tri divne djevojke čudesne, Mitrodoru, Minodoru i Nimfodoru, tri sestre čudesne koje su mučenički za Hrista postradale, koje su žrtvovale svoju mladost, svoj život za onoga koji ih obdario vječnom mladošću. To jeste suština naše vjere hrišćanske, da je vječna mladost ona koja je mjera našega života. Zato je Gospod kao mlad u 30. i 33. godini pretrpio raspeće radi nas i našega spasenja, da bi nas i svako ljudsko biće podmladio vječnom mladošću i obdario sve one koji idu za njim vječnom mladošću, mladošću koju samo Bog daje, dajući vječni i neprolazni život, vječnu mladost i otkrivajući istinski pravi smisao. Mi danas obavljamo i 40 dana, sjećamo se naše divne monahinje Ane, koja se upokojila prije 40 dana, sestra našega časnoga i divnoga igumana Ostroškoga, Lazara. Njih dvoje su, brat i sestra, krenuli također tim svetim Božjim putem. Krenuli su putem svetog oca Vasilije Ostroškoga i gosi sveti Vasilije prigrlio ih je. I čuvar čivota svetoga Vasilija bio naš otac Lazar, a evo i njegova sestra i ona prizvana Bogom i svojim bratom i ona je onda došla ovdje da posljednje dane svoga života ovdje u ovoj svetinji da provede i da se upokoji ovdje, pa je danas sjećamo se i molimo se Gospodu da je Gospod upokoji tamo gdje sija svjetlost lica njegovoga, da je podari Gospod vječnu i neprolaznu radost i vječnu, da je obdari vječnom mladošću, kao što Gospod obdaruje sve one koji njega ljube i koji za njim hode. Prvi Adam, kao što čusmo u svetom evanđelju, je rukom Božjom postao duša živa, a novi Adam, Hristos, on je ne samo duša živa, nego je duh istine u njemu, koji svjedoči duh života vječnoga i neprolaznoga. Taj duh živi i živonosni, on je osveštao i mošti svetog Vasilija i mošti svetog Arsenija. On je prizvao sve one koji su njegovi, koji su njemu poslužili, koji su se pokajali ovdje na zemlji, prizvao ih i u svoja njedra i obdario ih svojim vječnim i neprolaznim životom. Neka bi Gospod upokojio i dušu naše mati Ane i obdario je onim što je Bog obećao onima koji ga ljube, njemu, Ocu i Sinu, Duhu Svetom, Bogu našem, divnome u svetima svojim. Neka je slava i hvala u vjekove vjekova. Amen. Hvala.